Emisiju nastavljamo našom stalnom rubrikom Sporno momenti. Sa nama je gospodin Fahrudin Fazlagić. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Večeras puno posla. Skupili smo sporne momente iz 3 kola, 20., 21. i 22. Predlažem da krenemo, nemamo puno vremena, a imamo 13 spornih momenata. 20. kolo utakmica Čelik Široki Brijeg, sudija Duško Pekija. Udaranje laktom igrača Čelika. Nije bilo kartona. Pa da pogledamo. Evo, to je taj detalj. Ako pažljivo gledate, vidite da je igrač Čelika laktom udario u lice igrača Širokog Brijega, što je pred pravilima, pored prekršaja, direktno prekršaje i crveni karton. Drugi detalj sa iste utakmice. Start igrača Čelika nije dobio žuti karton također. Evo sada ćemo da vidimo i taj detalj. Evo vidite, 2-3 navata, igrač Čelika preoštro starta na igrače Širokog i sudija... Evo ovdje je već bio John. John, jest. Pa još je. Znači ovaj start zaslužuje žuti karton, međutim igrač je prošao samo sa tehničkom kaznom. Kartona nije bilo. Idemo dalje, treći detalj sa iste utakmice. Također udaranje laktom igrača Čelika i čak je igrač Širokog dobio karton zbog simuliranja. Da, evo ovdje se vidi lijepo. Igrač leži na zemlji. Sada ćemo vidjeti i malo bolje, nadam se. Evo vidite. Igrač ostaje na zemlji. Evo, to je taj trenutak. Vidi se udaranje. Tako je. I umjesto sudija da se igra prekršaj, on dodjeljuje žuti karton igraču zbog simuliranja. Dakle, još jedna greška Duška Pekije. Broj 4 sa iste utakmice. Dosuđen je ofsajd za Široki Brijeg. Evo sad ćemo da vidimo i taj detalj. Čini se da ofsajda nije. Ofsajda nije bilo, jeste kad je lopta upućena, ovaj igrač nije bio. Imao je dva igrača ispred sebe. Evo sad se to lijepo vidi. Znači, ofsajda nije bio. I peti detalj sa iste utakmice, još jedno udaranje laktom, također nije bilo žutog kartona. Evo vidite, lijevom rukom ga pogađa u lice. Sudija ne dosuđuje nikakav prekršaj. Nastavlja se igra i dosuđuje se korner. Evo vidite, u lice. Čini se brutalan udarac bio. Jeste. Po svemu viđenom čini se da je Pekija trebao dodijeliti 3 crvena kartona i nekoliko žutih, a nije. Jeste.